U Splitu je od 1. do 3. travnja održan 6. kongres hrvatskih logopeda s međunarodnim sudjelovanjem. Kongres je održan pod pokroviteljstvom Ministarstva zdravstva Republike Hrvatske, grada Splita i Europske asocijacije logopeda, a glavna tema bila je izazovi moderne logopedije 2022. perspektiva i iskustva logopeda današnjice. To je veliki logopedski kongres koji se već tradicionalno održava svakih 5 godina u Hrvatskoj i nama je to 6. kongres. On je prvenstveno hrvatski, domaći, ali je s međunarodnim sudjelovanjem. I kao što vidite, danas je okupio preko 300 sudionika, od toga je oko 70 inozemnih predavača, što je izuzetno veliki broj i nama je to izuzetno drago. I to nisu samo zemlje iz našeg okruženja, to su zemlje iz cijele Europe, ali zapravo i iz svijeta, jer naša plenarna predavačica jedna je iz Australije. Tako da je to jedan veliki događaj zaista za Hrvatsko logopedsko društvo i za cijelu logopediju. O različitim jezičnim, govornim, glasovnim poremećajima govorilo se putem više od 180 usmenih izlaganja, plenarnih predavanja, sekcija, radionica, okruglih stolova i postera. Logopedija kao jedna vrlo interdisciplinarna i vrlo široka struka koja pokriva cijeli niz područja poremećaja komunikacije i ostalih poremećaja zapravo proširila i vrlo intenzivno raste. I važno je zapravo to što nam danas dolaze druge struke s kojima zajedno razvijamo neke nove tehnike, neke nove metode i u samoj dijagnostici, a onda i u terapiji svih poremećaja komunikacije, jezika, govora, glasa i slušanja. Mi ćemo ovdje kroz ovih nekoliko dana govoriti upravo o najnovijim spoznajama iz navedenih područja, kako znanstvenih, tako i praktičnih vještina. I cilj ovog kongresa je da mi pokažemo svijetu što mi znamo i radimo, a moram reći da je hrvatska logopedija jedna od 5 najjačih logopedija u Europi i da dobijemo naravno i nove poticaje iz inozemstva. A bit će ovo prilika i za neke međunarodne suradnje, kako na znanstvenom, tako i na praktičnom stručnom području. Uvijek čujemo kako je malo logopeda, kako nedostaje logopeda. U čemu je problem? Da, logopeda nedostaje. Dva su razloga. Jedan je da upisujemo mali broj studenata na studije logopedije, a drugi je da je nažalost broj svih poremećaja o kojima sam govorila u porastu. Dakle, nešto što je prije 20-30 godina bilo do 10%, danas se govori o 20%. Nešto čega je bilo u promilima, danas se govori u postocima. Dakle, moguće je naravno da smo mi danas bolji u cijelom svijetu kao logopedi, pa i lakše prepoznajemo nešto što možda nismo prije dovoljno dobro i rano prepoznavali. A druga je stvar sasvim sigurno u tehnološkom napretku medicine koji je doprinio tome da jako puno zapravo održavanih trudnoća se iznese do kraja, da je mortalitet naših trudnoća smanjen, odnosno djece smanjen, što onda dovodi zapravo do jednog ipak drugog problema, a to je da je povećan postotak ili broj neurorizika koji prate takve trudnoće i u tome uvijek, dakle, postoji mogućnost da na području komunikacije, jezika, govora ili slušanja ili gutanja i hranjenja bude neko odstupanje koje ne mora nužno biti jako veliko i strašno, ali postoji. A kvaliteta života je upravo dobra komunikacija i mogućnost da živimo koliko toliko samostalno i uredno. A to sasvim sigurno ne možemo ako nemamo dobru logopedsku terapiju. Tako da je to jedan splet okolnosti koji je značajno povećao potrebu za logopedima i mi se evo trudimo što više možemo, a iako nas nema dovoljno, mi koji jesmo, da pružimo najbolju moguću skrb svima onima koji nas trebaju. U Hrvatskoj ima oko 1200-1300 logopeda koji rade u sustavu zdravstva, odgoju i obrazovanju, području socijalne skrbi i privatnoj praksi, a jedan dio logopeda radi u visokom obrazovanju i znanosti. Doktorica Blaži je naglasila važnost povezanosti znanosti i prakse koje se isprepleću. Kao praktična vjernica posvjedočila je koliko joj znači vjera za privatni i poslovni život. Ja sam doista praktična vjernica. Možda sam ovo zanimanje i odabrala zato što sam praktična vjernica. Naime, jednom davno kada sam davala jednu izjavu, odnosno jedan intervju za Glas Koncila,
onda sam rekla da nije vjera ići svaki dan u crkvu i moliti se u crkvi, a kad izađete iz crkve zapravo ne činite ništa dobro. Meni je vjera poziv, poslanje, znači da ono što radim sebi i ono u što vjerujem, a to je da uvijek treba pomoći onima koji vas trebaju, to zapravo znači i logopedija i da vjeru treba živjeti. Kroz logopediju, ali i u svakom zvanju i zanimanju možemo činiti mnogo dobra i možemo životom svjedočiti vjeru. Program otvaranja glazbenim je i plesnim točkama uzveličalo Kulturno-umjetničko društvo Jedinstvo.